Čekamo u 9 sati i 10 minuta, na redu je rubrika Imam problem. Imam problem, tako je. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro, Miljan. Dobro jutro i gledateljima. O čemu ćemo danas? O šumovlasnicima. To je ovako rijedak pojam, ima ih naravno i to ih ima 500.000, pola milijuna, što se ljudi iznenade i o njihovom novo osnovanom ili mladom savezu udruga privatnih šumovlasnika, o njihovim problemima koji su, nećete vjerovati, poprilični. Najveći problem? Najveći problem je što se najčešće ne čuje kako šuma raste, kad sam ja u pitanju, a njihovi su svi ovi zakoni koji tangiraju šume, i zakon o šumama i zakon o lovstvu, i katastar, i nesređene, dakle, i katastarske i zemljišne knjige, i prava koja imaju zapravo nemaju, a vlasnici su. Dakle, nema di nema problema. Hvala za uvod, izvoli. Hvala. Poštovani gledatelji, dobro jutro, dobar dan i još jedanput u rubrici ste Imam problem. Problemi koje u Hrvatskoj imaju šumovlasnici nebrojeni su, malo prije sam ih samo nekoliko spomenuo. Imam 4 zanimljiva gosta, problema je puno, vremena baš i ne previše, tako da odmah idemo na uvodnu reportažu kolege Šime Kovačevića. Imao pa nemao. Uzrečica je to koja se u Hrvatskoj često može koristiti. Pa tako i u ovoj našoj sljedećoj priči. A mi smo ovdje na Braču, a ovo je priča o nelogičnosti u Bračkoj šumi. Bračkoj, ali Hrvatskoj šumi doslovno, ali i onoj administrativnoj. Priča prva. Gospođa Vesna prije 10 godina uložila je sav novac, znanje, ali sebe i svoju obitelj u jedinstveni ekološki održivi OPG. Pa konkretno najveći problem mog osobno OPG-a je taj što kad je vrijeme lova ja moram zatvarati kokoši i to nije sigurno da li se neće dogoditi šteta. Mislim, nisam ja jedinstveni slučaj, to se dogodilo više puta da su nastradale kokoši. I zapravo je upitno šta je to lovački teritorij. Neko kaže da je to 500 metara od zadnje kuće u mjestu, a sad je teško definirati gdje je to zadnja kuća u mjestu. I ovaj zadnji zakon koji je predan nacrt, odnosno prijedlog za zakon, kaže da bi trebali mi ograđivati i da je to jedini način i da smo zapravo sami mi odgovorni za štetu. Mislim, međe postoje. To je potpuni apsurd da se baš stavlja teret na poljoprivrednike. Posebno je, kaže, rastužila tromost samih vlasnika OPG-ova. No na svu sreću postoji oni koji su shvatili da se nešto mora poduzeti, pa su uputili Saboru dopis o nelogičnosti novog zakona o lovstvu. 3 velike krovne udruge, to su udruga OPG-ova Hrvatske život, proizvođačka organizacija udruga mljekara Drava i Sava i Hrvatski savez udruga ekoloških proizvođača. Dakle, ovo što sam ja sada rekla, ja sam rekla samo kao jedan mali primjer, ali to je već odavno prepoznato, dopis je upisan, naravno niko nije reagirao niti odgovorio, a ovo pokriva zapravo jednu veliku teritoriju, veliki broj ljudi koji su zapravo ugroženi sa tim novim prijedlogom. Priča druga. Tek nekoliko stotina metara dalje u Nerežišćima, opet OPG. Problem pred kojim se našao Ante, ona je najveći, administrativni. Problem nam je neusklađenost sustava i posjeda i katastra. Zbog takvih stvari ne možemo ni aplicirati prema Europi, ni prema našoj državi. Druga stvar, ne samo kod šuma, nego kod pašnjaka. Ja kao vlasnik OPG-a imam pravo na potice za pašnjake, ali ne možeš dobiti ako nisu sređeni papiri i vlasništvo. Za razliku od gospođe Vesne, Antu ne muče lovački psi, već divlje svinje. Možete vidjeti sada kopanje noćas divlje svinje, eto tu su probijena mreža i kopano u pašnjaku. Pojedu čitave janca, a lovačke udruge, ni država, ni lovačke udruge ne plaćaju nikakve naknade, jer u biti ne možemo dokazati da je čitavo janje pojedeno, jer ostane ništa ili malo ili ništa. I sada treća priča, ili kako bi se reklo u narodu treća sreća, zbog koje smo došli i na Brač.
točnije u Nerežišća. Riječ je o privatnim šumskim parcelama, odnosno o novom zakonu po kojem svaki šumovlasnik ili šumoposjednik odgovara za štetu čitavog požara ako je krenuo s njegove parcele. Svaki šumovlasnik ili šumoposjednik odgovoran je za svoju šumu i eventualna šteta koja nastane od požara može se njega teretiti za tu štetu, bez obzira koliko ta šteta bila, jer je poteklo iz njegovog, ako nije uređena šuma, jel? Ako nije uređena šuma. A da uredi šumu, vidite šta sad tu traži. Čovjek nema interesa da uradi tu šumu, jer tu nisu nešto drvo za eksploataciju, za upotrebu. To su uglavnom korov, smrić, drača, nisko raslinje i tako dalje, koje bi trebalo ukloniti. Šorkuščević boji se da će se ovim zakonom omogućiti da država kao u doba komunizma opet dođe u vlasništvo privatnih šumskih parcela. Problem je da će to državno ponovno postati državno. A je i problem je što mnogo tih državnih zemljišta koja jesu, bila su privatna pa su nacionalizirana poslije Drugog svjetskog rata, a pošto nije izvršena denacionalizacija, ljudi su razvlašteni, tako da imamo svega u Hrvatskoj oko 25% privatnih šuma. Mnogo je još problema, ali i onaj koji odskače od svih, a taj je da nam Europa jedinima daje bespovratan novac u 100% iznosu za izgradnju šumskih putova. Ali nemamo riješene vlasničke papire, pa nažalost ni to ne možemo ostvariti. Mi kao udruga smo upravo na tome sada radili i aplicirali smo za jedna sredstva i nakon 2 godine upornog rada dobili smo konačno za 1200 metara tog puta napraviti. Šta je fantastično? To su sredstva u 100% iznosu koje Europa financira. Mi bi mogli na Braču napraviti 100 km takvih puteva, ali treba riješiti imovinsko-pravne odnose. Ovo je još jedna nelogičnost ovdje na Braču, kažu Bračani. Ovo je za mene, kao što vidite, veliko je lovište. Ograđeno ovom ogradom piše zabranjen prolaz, a unutar lovišta na desetke je privatnih zemljišta. Hvala Šimi Kovačeviću, dragom kolegi iz Splitskog studija. Evo, priča sa dosta tema o kojima ćemo razgovarati u emisiji. Da vam predstavim i goste. Gospodin Zdenko Bogović je predsjednik Hrvatskog saveza udruga privatnih šumovlasnika. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodin Stjepan Posavec je sa Šumarskog fakulteta. Točnije imam negdje tu zapisano, dakle, Zavod za izmjeru i uređivanje šuma. Tako? To ste vi. I gospodin Goran Viljec, Uprava za šumarstvo, lovstvo i drvnu industriju Ministarstva poljoprivrede. Dobar dan i vama. I u Splitskom studiju je gospodin Nikša Petković, predsjednik udruge privatnih šumovlasnika Vela Luka Korčula. Gospodin Petković, dobro jutro, dobrodošli u emisiju. Dobar dan, pozdrav vama, vašim gostima i našim gledateljima. Evo da vas odmah pitam na početku, gospodine Petković, koji su to problemi koji muče najviše šumovlasnike na otoku, na Korčuli u ovom slučaju? Najveći problem koji u biti nas sprečava u radu je nesređeni imovinsko-pravni odnosi, odnosno neusklađeni katastar i zemljišnik. Umjesto da je stvaranje samostalne Republike Hrvatske ispravljena uočena greška u upravljanju zemljištem, donesene su novi zakoni o poljoprivrednom i šumskom zemljištu i pogrešna sudska praksa koji su u biti dodatno derogirali zakonska prava na privatno vlasništvo kao i na zajedničko privatno vlasništvo, odnosno vlasništvo naših općina i gradova. Smatram da je Hrvatska išla pogrešnim pravcem, jer umjesto da se denacionalizira, odnosno deetatizira poljoprivredno i šumsko zemljište, dovedeno je do stanja, kao što smo čuli prije u reportaži, da mi imamo samo 25% privatnih šuma, dok je taj odnos, a ostalo su državne, pod državnom upravom, dok je taj odnos u Sloveniji 90% privatnih šuma. Samo na području općine Vela Luka ovim pogrešnim zakonima Republika Hrvatska se uknjižila na 1500 privatnih čestica i daje ih u raspolaganje takozvanim državnom imovinom. Smatramo da je to potpuno pogrešan pravac i da bez
rješenja koje se mora donijeti i koje se moralo donijeti odmah prije 20 godina, a to je sređenje katastra i zemljišnika, odnosno postupak nove katastarske izmjere koji se treba provesti na području kompletne Republike Hrvatske i to unificirano. Jer i sad se provode određeni postupci, ali neki moraju plaćati u kompletnom iznosu, nekima država plaća 60%. Umjesto da je država osigurala da se iz europskih fondova osiguraju sredstva koji bi u 100% iznosu poduprili ove osnovno uređenje. Jer mi bez imovinsko-pravnih odnosa uređenih i usklađenih sa stvarnim stanjem na terenu ne možemo ništa napraviti. Gospodine Petković, hvala lijepa za sad. Gospodine Bogoviću, da su samo dakle, zemljišne knjige problem, to bi se dalo izračunati do kad će se to srediti i više manje šumovlasnici bi bili mirni. Međutim, ovo je samo jedan od problema. Šume postoje i dalje, šumovlasnici postoje i dalje i imaju i ostale probleme osim ovoga. Da, hvala lijepo na pozivu. To je jedan od problema. Taj je osnovni problem da vlasnici ne mogu doći do svoje imovine. Vrlo ozbiljan, moramo reći, vrlo ozbiljan problem. Ja ću se osvrnuti na nas koji imamo našu imovinu i fokusirat ću se na Zakon o vlasništvu i stvarnim pravima. To je ključna stvar u našim odnosima prema našim proizvodima u našoj imovini. Prije nešto kažem, samo da kažem da je udruga ima 24 članice iz cijele Hrvatske, nas je negdje oko 1000 i cilj nam je raditi na vlasnicima šuma da oni spoznaju vrijednost svoje imovine, to jest da oni pokrenu svoju imovinu u gospodarenje, da ostvare prihod, a u konačnici da država ostvari poreze, prihode za proračun. Zakonodavni okvir, trenutni, koji se bavi sa našim šumama, radi izuzeća u gospodarenju sa privatnom imovinom. U ovom slučaju to je šuma i iz šume izlaze određeni proizvodi. Šuma daje veliki niz proizvoda, za nas su oni prihod u našim šumama. Ta izuzeća koje određeni zakoni daju, kad se sva zbroje, one postaju pravilo, a nama ostaju obaveze i kaznene odredbe. Benefit ili dobit iz naših šuma mi dijelimo sa cijelim našim društvom u smislu da su one isto zelene, vežu ugljik, stvaraju kisik, vežu vodu, a hrane divljač. Hrane divljač, to ćemo još doći na to, ja bih vas molio samo divljač na kraju. Samo da dovršim, znači radi se o tom da mi imamo obaveze, a naše vlasništvo, to je proizvod iz našeg vlasništva, dijelimo svi, a mi nemamo praktički nikakav prihod i na taj način vlasnici šuma praktički nemaju nikakvi interes da se bave u svojim šumama. Jel? Znači imamo veliki problem da sami vlasnici trebaju spoznati da mogu imati od imovine korist. Zakonodavni okvir vam je Zakon o šumama, Zakon o zaštiti prirode, Zakon o lovstvu, Zakon o vodama, dalje neću jer ću kratka emisija, i iz kojih proizlazi oko, pa brojao sam negdje 100 podzakonskih akata koji reguliraju naš sektor. Znači prereguliranost sustava. Da se vratim na osnovnu stvar, Zakon o vlasništvu i stvarnim pravima, moju šumu i moju imovinu i vaš stan tretira isto. Tretira vaš voćnjak kao moju šumu. Voćnjak ima proizvod jabuku, moja šuma ima proizvod žir. Neko drugi kroz neki zakon je uzeo taj žir iz moje imovine i ja nemam prihod od toga. Ja od voćnjaka imam. Znači, počet ću sa Zakonom o šumama, ako smijem. Samo malo da pojednostavite, malo brže. Znači, naš Zakon o šumama, puno smo napravili da ne ispadne. Mi pokušamo biti partneri i državnim institucijama, pokazati se, ukazati da nas ima, da može biti blagostanje i u tom dijelu naše prostora. Znači, Zakon o šumama kaže, članak 8 stavak 24, vrlo otvoreno, što su šumski proizvodi. Šumski proizvodi jesu drvni proizvodi, nedrvni proizvodi i šumski reprodukcijski materijal. Drvni proizvodi, to vam je drvo, korijenje i tako dalje, a nedrvni proizvodi su vam sjeme, plodovi, gljive, nadzemne, podzemne,
divljač, ljekovito bilje. Svaki taj proizvod ima svoju vrijednost i cijenu. Nadalje, Zakon o šumama kaže mi moramo plaćati šumski doprinos, mi koji imamo više od 20 hektara u imovini. Za naš proizvod drveta moramo plaćati šumsku taksu ili šumski doprinos jedinicama lokalne samouprave u iznosu 5 ili 10% vrijednosti drveta na panju. To je u dubećem stanju. 10% je za one jedinice lokalne samouprave koje su nerazvijene, uglavnom naše šume su u tom području. Praktički zakonodavac je vrlo jednostavno sebi odredio da im treba 10% vrijednosti našeg proizvoda i tako samo zato što imamo kulturu šume. Vratit ćemo se tome, idemo čuti predstavnika zakonodavca, ako mogu to tako reći. Gospodine Viljec, ova 3 zakona, glavna mi se čini, dakle lovstvo, Zakon o šumama, Zakon o zaštiti prirode ne potpada pod vas. Dakle, taj zakonodavni okvir, to je dosta svježe, ako se ja ne varam. Pogotovo ovo lovstvo je donesen nedavno. Da li je dovoljno ili to tako jednostavno zvuči da se taj zakonodavni okvir promijeni pa da se situacija u hrvatskim šumama, što se tiče šumovlasnika, posloži ili izgleda puno bolje? Sad, moram se spomenuti ovog katastra i zemljišnih knjiga, to je pak Ministarstvo pravosuđa, to nema veze s vama. Dakle, to multidisciplinaran je problem i mislim da ga tako treba i rješavati. Da, upravo tako i u tom smislu i Ministarstvo poljoprivrede je pristupilo rješavanju tih problema sa kojima se privatni šumoposjednici suočavaju. Svakako ova 2 zakona koja ste spomenuli, koja su u nadležnosti Ministarstva poljoprivrede, oni su relativno svježi. Zakon o šumama je iz kolovoza ove godine. Zakon o lovstvu je upravo bio na raspravi u Hrvatskome saboru i očekuje se znači njegova objava u Narodnim novinama u skorije vrijeme i to je zakonodavni okvir zapravo koji stvara jedno okružje u kojem privatni šumoposjednici zajedno sa javnim šumoposjednikom Hrvatskim šumama zapravo gospodare svim šumama i šumskim zemljištima u Republici Hrvatskoj. Temelj tog gospodarenja zapravo proizlazi da bude ravnopravan status i javnog državnog šumoposjednika i privatnih šumoposjednika, znači da ne stavljamo bilo koga od njih u ravnopravni ili neravnopravni položaj u svemu tome. U tom smislu je zakonodavac, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, kada je pripremalo predmetne prijedloge, vodilo računa da pokrije zapravo sva područja i sve otvorena pitanja sa kojima se privatni šumoposjednici u svemu tome susreću. Jednako tako tu se rukovodilo i smjernicama da sve ono što bi mogao biti ograničavajući čimbenik i što je gospodin Bogović istaknuo, da na neki način bude obuhvaćeno u samom zakonskom okviru i da se slože i poslože alati koji će omogućiti bilo da se ublaži takav mogući negativni utjecaj ili da se on u potpunosti ukloni. I u tom smislu je zapravo ministarstvo zajedno sa privatnim šumoposjednicima, sa Hrvatskim savezom koji je partner u svemu tome i koji je aktivno uključen i sa kojim surađujemo vrlo dobro cijelo ovo vrijeme i pripremilo taj zakonodavni okvir. Da li će doći do nekih promjena? Očigledno da šumovlasnicima zakonodavni okvir predstavlja problem. Da li se već sad razmišlja o promjenama nekih zakonskih odredbi koje bi išle na ruku u tom slučaju šumovlasnicima? Pa s obzirom da govorimo o jednome vrlo svježemu zakonodavnom okviru, mislim da mu je potrebno pružiti priliku da on zaživi, da vidimo te alate koje smo predvidjeli i te mogućnosti i financijske i druge administrativne, da zapravo vidimo da li situacija na koju ukazuju sami šumoposjednici, da li ona uistinu je takva ili će ti alati ipak koje smo zamislili na neki način ublažiti ili otkloniti u cijelosti. Dakle, snimanje situacije. Gospodine profesore Posavec, nažalost struka uvijek dođe na kraju. Meni se čini da je i u ovom slučaju struka trebala biti negdje na početku, ali tako to ide, ljudi u problemu, pa država, pa onda struka. Kako vi sa stručne strane gledate na cijelu ovu priču i cijeli ovaj problem? Pa evo, ne znam, mislim, šumarska struka ima dugu tradiciju. Prije par godina smo slavili 250 godina, znači osnivanje prve šumarije, Krasno i gore na Velebitu, Baškim Oštarijama. 120 godina edukacije u šumarstvu, Šumarskog fakulteta ove godine ima tu obljetnicu.
Hoću reći, struka se uključuje, mislim da partnerski sa ministarstvom i pozvani smo na komentare na zakona i sad, naravno, koliko to politika uvažava i koliko je to u nekim konačnim verzijama moguće da se prihvati, to nije naše da predložimo neka rješenja, da radimo istraživanja. Dosta istraživanja je bilo. Ako gledamo samo od ovih zakona o šumama, prvi zakon je još Franjo Josip 1852. kao neki temeljni dokument. Što smo trebali ostati na tom zakonu. Kako procjenjuje struka vrijednost, ekonomsku vrijednost šume? To se može egzaktno izračunati? Naravno, ima puno metoda, recimo od tradicionalnih gdje onda možemo pogledati neku sastojnu pa vidimo samo vrijednost sortimenata i ono što čovjek može direktno izmjeriti ili vrijednost zemljišta, do nekih modernih metoda koje onda vrednuju sve te opće korisne funkcije koje kolega Bogović spominjao. Sad, naravno, koliko vrijedi divljač u toj šumi, koliko vrijede gljive, koliko vrijede neki sporedni proizvodi, koliko vrijedi općenito neki turizam ili ekoturizam. Dakle, postoje razne metode kojima se može te ostale funkcije šume i zapravo to je neko blago koje nekad šumovlasnik ne vidi, a može se iskorištavati. Ne znam, neko će naći tartuf u svojoj šumi i to će mu biti vrijednije nego ono drvo stablo koje tamo raste. Možda jedina bitna je stvar da te šume su zapravo obično u brdsko-planinskim područjima, da su manje vrijednosti, slabije strukture, sortimenata, tako da s njima nije gospodareno. One su u principu zbog puno vlasnika, manje se pažnje obraća i stručno se ne gospodari s njima. Nema toliko osnova za gospodarenje ili neki šumovlasnici uopće ne znaju da postoji plan gospodarenja za njihovu šumu, što dodatno bi onda trebalo bi ljude obavještavati ili oni bi se trebali zainteresirati da li uopće postoji plan gospodarenja za njihovu šumu, što bi trebalo sjeći, koje vrijednosti zapravo je njihova šuma. Gospodine Bogović, da vas sad, ako možete kratko odgovoriti da i ne, a ako ne, onda možete mi elaborirati. Da li se u Hrvatskoj može živjeti od činjenice što ste šumovlasnik? I kolika ta šuma mora biti? Ne može. Vrlo jednostavno. Sad, ali bi se trebalo, pretpostavljam. Ne može, trebalo bi se, naravno, opet ponavljam, naš proizvod iz naše imovine neko drugi uzima. I to je činjenica. Ali, ako se postave modeli koji postoje u državama Europske unije, imamo predivne primjere, to je jedan sektor koji može zaposliti na tisuće ljudi, ispričavam se, ne na stotine, i može doprinijeti razvoju gospodarstva, a da ne govorim zapošljavanja u ruralnom prostoru. Spominjete europska iskustva, nedavno ste imali međunarodnu konferenciju o vlasničkim pravima, o privatnim šumama, pa je tamo rečeno da su recimo i naši prvi susjedi Slovenci u istim problemima kao i mi, kad su šumovlasnici u pitanju, mada oni imaju 90% šume u privatnim rukama. Kako struka gleda na europska iskustva? Može se nešto naučiti od ne znam, Bavarske? Bavarska je vjerojatno primjer za uređenost u svemu. Slobodno. Ako smijem samo i pozdravim naše prijatelje iz Slovenije, jer sam im javio, pa oni gledaju danas. Evo pozdrav Sloveniji, naravno. Prijateljima u Sloveniji. Vrlo jednostavno. Znači, iz istog prostora, iz istog okruženja, iz iste prošlosti dolazimo. Znači, mi smo nasljeđe socijalizma. Bez obzira što 90% privatnih šuma u Sloveniji imaju istu zakonsku regulativu kao i Hrvatska. I njima se ne priznaje vlasništvo na njihovoj imovini. Zato kad smo ušli u Europsku uniju, pokušali smo zajedno nastupiti pred institucijama Europske unije, inače smo i jedni i drugi članica Konfederacije nacionalnih organizacija privatnih šumovlasnika Europske unije, u kojima u europskim šumama 60% je privatnih šuma sa 16 miliona vlasnika koji doprinose europskom gospodarstvu i značajna sirovinska baza za drvnu industriju. Kako to riješiti? Vrlo jednostavno. Ušli smo u uljuđeni krug država. Gospodo, riješimo osnovna pitanja po Ustavu, vlasnička prava. To je ključ svega. Evo. Ja ću, oprostite, profesor, samo kratko da pitam gospodina Videca. Vaša uprava za šumarstvo, lovstvo i drvnu industriju, dakle ima, ajmo tako reći, problem pred rukama, treba ga rješavati. Ovo je sa vlasničkom strukturom ili vlasničkim pravima priča iz jednog drugog ministarstva. Dakle, to će ministarstvo, sad je ovo ministarstvo za upravljanje državnom imovinom isto u cijelu priču uključeno. Dakle, to će biti ozbiljan problem za rješavanje. Pa, iz ovog aspekta što i gospodin Bogović je istaknuo, znači pitanje vlasničkih prava, nemogućnost korištenja vlasničkih prava, ja iskreno
Ministarstvo poljoprivrede ne gledamo na to na taj način i u toj mjeri. Ako je uistinu je došlo do takvih povreda vlasničkih prava i nemogućnosti toga, tada je to jedan ozbiljan problem s kojim bi se svakako trebalo pozabaviti. Ali ako gledamo iz aspekta zakona koji su propisali određene mjere i aktivnosti koje vlasnici privatnih šuma trebaju provoditi, odnosno mogućnosti koje mogu koristiti, u tom smislu onda treba gledati da je taj zakonodavni okvir u svome donošenju prošao jednu proceduru propisanu, da je više instanci provjeravalo da li je došlo do povrede nekih ustavnih odredbi u svemu tome. I ako imamo 3 zakona na snazi koji su ujednačili svoja postupanja u svemu tome, definitivno mislim da ne možemo govoriti o povredi vlasničkih prava. Ukoliko je i došlo slučajno do nečega takvoga, tu je Ustavni sud koji bi onda o tome trebao donijeti određenu odluku. Neku odluku. U tom smislu mislim da s tog aspekta mi ne gledamo da je došlo do povrede vlasničkih prava. Mi vidimo ovu problematiku u smislu da privatni šumoposjednici možda nisu najzadovoljniji sa određenim rješenjima koja su ponuđena u tom zakonodavnom okviru, sa obvezama koje proizlaze iz tog zakonodavnog okvira, a jednako i sa mogućnostima... Mislim da ih više muči to što nemaju nikako, imaju samo obveze, a prava gotovo nikakva. Samo kratko da se još javimo u Split. Gospodine Petkoviću, otok, sama činjenica da je šuma na otoku, to još dodatno kod vas komplicira cijelu priču. Molim vas kratko jer smo na samom kraju. Apsolutno. Ja bih samo htio se referirati na ove nove zakone. U biti mi pričamo o krovu, a temelje nismo sagradili. Znači, temelj svega je istinski utvrđeno vlasničko stanje i katastar, kategorije katastra u zemljištu. Mi imamo šume koje su starije od 100 godina, a u katastru se još vode kao vinogradi, vrtovi i oranice. Molim fino, pa to vam daje onda za pravo da radite u šumi što god hoćete. Možete je posjeći, možete što hoćete. Mislim, to je ono kontra od onog što bi trebalo urediti. Ako smo mi jedna uređena država, osnov svega je da se provede nova katastarska izmjera na nivou države i da tek tada počinjemo raditi sve ovo što radimo. Mi se bavimo nadgradnjom, a bazu nismo uredili. Znači, ovaj odnos od 25% privatnog vlasništva prema 75% državnog vlasništva je neponovljiv u Europi. Mi smo totalni izuzetak. Evo, Slovenci imaju 90% privatnog vlasništva, a mi imamo 25%. Hvala lijepa, gospodine Petkoviću. Hvala vam lijepa. Na kraju smo same emisije. Gospodine Bogoviću. Ako se neću uključiti. Nisam sad... Samo je nađe. Hvala lijepa, žao mi je, na samom kraju smo. Gospodine Bogoviću, u 3 rečenice, što su konkretni potezi koje očekujete od države da se stvar krene na bolje? Da kažem jednu stvar. Zato što nemamo prava na divljač iz naše imovine, to je naš proizvod, mi dobivamo od države kroz ovaj zakonski prijedlog 10% od vrijednosti naknade za koncesiju koju država daje nekom trećem. Taj 10%, ovdje je jedan dokument zadnji, ako hoćete pogledati koliko je naknada po hektaru godišnje. Ja sam izračunao 19, to je 14 lipa. Da bi dobio tu naknadu, moram platiti 20 kuna takse i 50 kuna neki pristojbi. Dalje neću. Znači ovako, mi smo partneri državi. Smatrajte nas da smo mi činjenica, imamo prijedloge, imamo ogromne novce iz evropskih fondova koji smo jedini mi dobili u Europi od 100% iznosa. Možemo pokrenuti privatne šume i mislim da je to ključ svega. Hvala lijepa, gospodo. Meni je žao da smo morali ovako brzo završiti. Idući put obećavam, struka će dobiti više prostora. Hvala vam svima za ovaj put, gospodinu Petkoviću u Splitu. Hvala poštovani gledatelji, bilo je sve to za danas. Do idućeg petka i nekog novog problema. Lijep pozdrav.